Pripreme za sjednicu Senata Sveučilišta u Zagrebu. Na dnevnom redu trebala je biti i potvrda izbora dekanice Fakulteta hrvatskih studija profesorice Vlatke Vukelić. Jučer smo dobili obavijest da je skinuto sa dnevnog reda, tako da se... Jeste dobili nekakvo obrazloženje? Mislim da ne. Došao je samo novi dnevni red, da nema točke. Obrazloženje rektora Zagrebačkog sveučilišta stiglo je naknadno. Zaključeno je da se u ovom trenutku ne raspolaže s dovoljno informacija da bi se točka o potvrđivanju izbora Vlatke Vukelić za dekanicu Fakulteta hrvatskih studija uputila na Senat. Zbog toga je rasprava i odluka o ovoj točki odgođena dok se ne prikupe sve relevantne informacije. Članovi Senata, tijela koje donosi odluke o najvažnijim pitanjima na Zagrebačkom sveučilištu, bili su suzdržani. Možete nam reći vaš stav o potvrdi profesorice? Ja kasnim. Ali možete reći jeste li za? Ne znam. Kasnimo. Ja se ispričavam što ne možemo dati izjavu, moramo na slike. Danas ste trebali o tome glasovati. Je li vam nešto sporno u vezi toga? Ne bih komentirao. Zbog čega? Tako. Pa mislim da je to dosta mutno za sada, tako da mislim da bi to trebalo još pričekati. Između ostalog, mutno je i zbog ovakvih mišljenja profesorice Vukelić o dječjem ustaškom logoru u Sisku. Ne postoje dokazi da je tamo bio koncentracijski logor za djecu, postoje dokazi da je to bilo dječje prihvatilište za izbjeglu djecu tada. Udruga Dokumenta godinama sudjeluje na komemoracijama žrtvama dječjeg logora u Sisku. Ovo su argumenti zašto je to bio logor, a ne prihvatilište, kako tvrdi Vukelić. Visoka smrtnost djece, skromna briga za njih. Svoj stav o karakteru Nezavisne države Hrvatske Vukelić ne želi javno iznijeti. To bi bilo iznošenje vrijednosnih stavova, a ja nisam kompetentna za davanje takvih odgovora na ovoj razini. Na temelju nekakvih povijesnih činjenica? Ne mogu vam odgovoriti ni na temelju povijesnih činjenica, u tom smislu, na taj način. Protiv izbora Vukelić reagirali su predstavnici židovske zajednice, antifašističkih udruga, dio povjesničara, Socijaldemokratska partija grada Zagreba. Za mene diskusije sa onima koji smatraju da su zapravo ustaše bili domoljubi i bili na pravoj strani u Drugom svjetskom ratu, jednostavno s takvim ljudima i s takvim krugovima, što se mene tiče, diskusije nema. Mislim da je to civilizacijska sramota i civilizacijsko dno za sveučilište. Dokumenta očekuje reakciju znanstvenih i sveučilišnih institucija, ali i premijera i predsjednika. Ako to nije teško ključnim dužnosnicima Njemačke, ne bi smjelo biti teško ni ključnim dužnosnicima Republike Hrvatske. U svakoj prilici ponavljati što su činjenice i distancirati se od tih zločina i osuditi ih. Kao što je vidljivo na stranicama Hrvatskih studija, profesorica Vukelić nositeljica je više kolegija na preddiplomskom i diplomskom studiju, među kojima su jugoslavenski komunistički zločini, povijest Nezavisne države Hrvatske, kultura pamćenja i mjesta sjećanja. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.